Sve se više ljudi okreće prirodnoj i nezagađenoj hrani, pa tako i povrću uzgojenom u vlastitom vrtu ili dvorištu. No kako biste mogli uživati u vlastitom paradajzu, salati ili patliđanu, morate ih zasijati na vrijeme. Naravno, osim doba godine koje je najpogodnije za sadnju, postoji i niz drugih faktora koji utječu na uspjeh i kvalitetu vašeg uzgojenog povrća, od količine padalina i vjetra do varijacija u temperaturi i vrsti tla. Možda i neke od navedenih namirnica nisu službeno povrće, ali ih svi mi uglavnom smatramo takvim jer ih sigurno nećete dodati u voćnu salatu. Mi smo u našem plasteniku pripremili rasad različitog povrća. Imamo biljke koje su već spremne za sadnju, a imamo i nedavno posijane biljke. Različite vrste tikvica su već niknule i već su spremne za presađivanje, kao i lubenice. Sam proces od sijanja sjemena pa do ovog današnjeg stadija vjerujem da ste pratili u našim dosadašnjim videima. Maline iz korijenovih reznica su intenzivno počele nicati i uskoro ćemo i njih moći presaditi. Razne vrste paradajza su u različitim stadijima, pa imamo biljke koje ćemo posaditi u narednim danima u zatvorenom prostoru i biljke koje će se saditi na otvorenom, ali kada vremenski uslovi to dozvole. Paradajz koji mi većinski uzgajamo u plasteniku je jabučar, sorte su Reli i Matijas. A imamo i sorte poput volovsko srce, Big Beef te Pink karanfil koji je otporan na vršnu trulež ploda. Kao što se može vidjeti, biljke su ujednačene veličine, a to je rezultat pravovremenog presađivanja, to jest pikiranja biljaka. O pravilnoj prihrani biljaka također imate dosta videa sa takvom temom na našem kanalu, tako da je i to jedan vrlo bitan faktor u uzgoju biljaka. Biljkama je inače vrlo bitna hrana, a pogotovo kada se nalaze u ovim kontejnerima sa malom količinom zemlje. Najbitnija stvar za početak je da biljka formira pravilan korijen, a kasnije ju prihranjujemo sa nutrijentima koji su bitni za razvoj same stabljike. Kada se radi o sadnicama cvijeća, uzgojili smo različite vrste. Imamo petunije, dalije, ukrasni suncokret, kineski karanfil, suhu ružu, neven i lepu katu. A tu su i reznice lavande i ružmarina, a način razmnožavanja smo vam pokazali u nekom od prethodnih videa. Cvijeće je također naravno posebna tema kojoj ćemo posvetiti određeno vrijeme na našem kanalu. Naše presadnice paprika također lijepo napreduju i već su spremne za sadnju. Zbog promjenjivih vremenskih uslova još uvijek je rizično biljke posaditi na otvorenom, pa ćemo za sada da ih sadimo u zaštićenom prostoru, to jeste u plasteniku. Tu je i naš krompir čiju sadnju smo vam pokazali u jednom od videa. Možete vidjeti da je krompir sađen iz ljuski također lijepo niknuo, dok se jasno vidi da ona iz cijelih gomolja malo bolje napreduje. Tome je vjerovatno razlog što ima više vlage i hranjiva u tlu.
A što se tiče paprike, sorte koje mi uzgajamo su namijenjene za svježu ishranu te za pripremu raznih salata i ostale zimnice. Kod uzgoja presadnica treba obratiti veliku pažnju na zalijevanje, prihranjivanje i zaštitu biljaka. Biljke treba promatrati i na vrijeme uočiti pojavu simptoma bilo kakve bolesti. Kod mladih biljaka bitno je reagirati na vrijeme i spriječiti daljnje širenje. Najčešći problem kod uzgoja jeste gljivično oboljenje stabljike, uslijed čega dolazi do polijeganja rasada. To je česta pojava i zna nanijeti velike štete ako se na vrijeme ne reagira. Najefikasnija borba je preventivno tretirati rasad u fazi pikiranja. Također smo uzgojili i presadnice peruanske jagode, koja se često spominje kao veoma ljekovita biljka. Uzgoj i dobrobiti ove biljke smo sa vama podijelili također u jednom od već objavljenih videa na našem kanalu. I vama naravno preporučujemo da nabavite ovakve biljke i ukrasite dodatno vaš vrt. A sada ono što nam preostaje još je spriječiti izmrzavanje biljaka u slučaju mraza, pa ćemo još uvijek ostaviti sijalice koje nam služe za zagrijavanje prostora i agriufoliju sa kojom smo prekrili biljke.